U teškoj nesreći koja se sinoć dogodila u tunelu Pećine poginule je dvije osobe, 19-godišnji mladić i 50-godišnji hrvatski olimpijac. Troje ozlijeđenih hospitalizirano i za sada stabilno. O izboru glavnog državnog odvjetnika Ivana Turudića oglasio se danas u Rijeci i potpredsjednik vlade Oleg Butković. Rijeka je spremna za 41. međunarodnu karnevalsku povorku koja kreće sutra točno u podne. Prijenos uživo možete pratiti na kanalu RI. Na Korzu je održana 17. humanitarna maškarana jota. Udruga Palentari i riječki ugostitelji pripremili oko 600 porcija jote i palente kompirice, a nekoliko koraka dalje rotarijanci kuhali maškaranu maneštru. Sutra na Kvarneru pretežno oblačno s kišom koje se najviše očekuje na širem riječkom području. Teška prometna nesreća dogodila se u petak na večer u tunelu Pećine na državnoj cesti D404 u kojoj su sudjelovali osobno i teretno vozilo riječkih registarskih oznaka. Prema dosad utvrđenom do nesreće je došlo na način da je 19-godišnji vozač osobnog vozila marke Mini on upravljao navedenim vozilom iz smjera Vežica u smjeru centra grada, te ulaskom u tunel Pećine u nepregledni zavoj u lijevo na mokrom kolniku uslijed neprilagođene brzine kretanja svog vozila osobinama i stanju kolnika izgubio kontrolu nad vozilom te prešao na lijevu stranu ceste. U tom trenutku iz smjera grada u smjeru Vežice kretalo se teretno vozilo kojim je upravljao 62-godišnjak s kojim se izravno sudario. Od siline udara vozilo, osobno vozilo marke Mini se zarotiralo prema sjevernom zidu tunela i tom prilikom su iz vozila ispalo troje putnika. Nažalost, na mjestu događaja preminula su dva putnika, 19 i 50 godišnjak. Preostali putnik i dva vozača prevezeni su u KBC gdje im je pružena liječnička pomoć. U KBC Rijeka su zaprimljena tri pacijenta. Dva pacijenta su zaprimljena na Zavod za ortopediju i traumatologiju u dobi od 23 i 62 godine i jedan pacijent na kliniku za neurokirurgiju u dobi od 20 godina. Sva tri pacijenta su stabilna i van životne opasnosti. Za vrijeme očevida kojim je rukovodio zamjenik općinskog državnog odvjetništva, promet je tom dionicom bio obustavljen od 21:45 do 4 sata ujutro. Ovim putem pozivamo sve sudionike, a posebno vozače u prometu, da poštuju prometne propise, da pogotovo vozači prilagode vožnju svojih vozila osobinama i stanju ceste, kako bi se izbjegle da situacije, odnosno događaji koji dovode do prometnih nesreća, pogotovo ovakvih sa teškim posljedicama. Policijski službenici provode daljnje kriminalističko istraživanje u koordinaciji s nadležnim općinskim državnim odvjetništvom. O izboru glavnog državnog odvjetnika Ivana Turudića oglasio se danas u Rijeci i potpredsjednik vlade Oleg Butković, koji je naglasio kako po zakonu o sigurnosno-obavještajnom sustavu predsjednik vlade nema ovlasti tražiti provjeru kandidata za glavnog državnog odvjetnika. To piše u zakonu i predsjednik vlade nije ovlašten tražiti takvu sigurnosnu provjeru. To je prva stvar. Međutim, budući da se radi o prevažnoj funkciji i postupku koji je bio transparentan, gdje su se javila četiri kandidata, predsjednik vlade je tražio sve dosadašnje provjere koje su rađene za gospodina Turudića. One su rađene 2009., 2014. i 2019. godine. Prema svim tim provjerama, takozvanog uskočkog suca, nije bilo zapreka da se Turudića predloži za glavnog državnog odvjetnika, kaže Butković, koji se pita zbog čega predsjednik Milanović, koji nema ustavnih ovlasti u ovom postupku, radi to što radi. Zbog čega predsjednik vlade tada, koji je sad predsjednik Republike, gospodin Milanović, nije 2015. godine, a hvali se da je imao i tad saznanja o susretima gospodina Turudića i Mamića, nije nešto učinio. On kaže, vidjeli smo na njegovoj tiskovnoj konferenciji, da nije mogao ništa učiniti, da nije imao ovlasti. Kao što ni sad predsjednik vlade nema ovlasti tražiti provjere, ali je mogao javno istupiti.
Ništa nisu učinili ni tadašnji ravnatelj SOA-e Dragan Lozančić, ni tadašnji ministar pravosuđa Orsat Miljenić, koji je mogao pokrenuti stegovni postupak protiv Turudića, koji je u to vrijeme bio predsjednik Županijskog suda u Zagrebu. A sada, 9 godina poslije, kada se u jednom transparentnom postupku i proceduri koja je zadovoljila sve kriterije i standarde, radi ova tirada, vrijeđanja, difamacije i svega skupa. Ne znam zbog čega to sve skupa. U istom Milanovićevom stilu istupaju i pojedini saborski zastupnici, članovi SDP-a, ističe potpredsjednik vlade. Jučer je to učinila gospođa Ahmetović koja dolazi iz ove naše županije, koja bi tužila, koja bi sudila, zatvarala ljude, uhićivala. Takva retorika i takva mržnja koja je prisutna ne samo kod nje, nego kod čitavog niza zastupnica i zastupnika i oporbenih političara je došla do te mjere da jednostavno nas vraćaju neka vremena koja nisu prihvatljiva i nisu ono za što se svi skupa danas zalažemo, a to je da državno odvjetništvo bude neovisno. Predsjednik SDP-a Peđa Grbin pozvao je građane da u iduću subotu dođu na Markov trg na prosvjed za slobodu, protiv kriminala i pljačke, na kojem će zatražiti da se raspišu parlamentarni izbori. U organizaciji prosvjeda sudjeluje 11 oporbenih stranaka lijevog liberalnog spektra. Rijeka je spremna za 41. međunarodnu karnevalsku povorku koja sutra kreće točno u podne. 93 karnevalske skupine iz raznih krajeva Hrvatske i inozemstva prodefilirat će korzom i pokazati tradiciju kraja iz kojega dolaze, kreativne maske i alegorijska kola. Nakon višesatnog defilea povorku s otprilike 10.000 karnevalista po tradiciji će zatvoriti halubajski zvončari, a petogodišnje doba u Rijeci službeno će završiti paljenjem pusta na gatu Karoline Riječke u organizaciji udruge Pomfri. Od 21 sat u Ekspor drvu slijedi zabava uz koktelce. Zbog radova u Adamićevoj ulici povorka prolazi novom trasom. Grupe će svoj start imati na početku ulice Ivana Zajca, a zatim idu kroz Ribarsku ulicu, preko Jelačićevog trga ulaze u Skarpinu prema Korzu. Povorka će prvi puta proći ulicom Dolac, te preko Jadranskog trga završava na Rivi. Zbog karnevalske povorke sutra će od 10 do 23 sata na snazi biti i privremena zabrana prometa kroz središte grada, to jest ulicom Riva. Sav promet, uključujući i javni gradski prijevoz, usmjerit će se sjevernim prometnim koridorom, odnosno ulicama Fiorella Laguardije, Pomerio i Žrtava fašizma. Od ponoći je na snazi zabrana parkiranja u užem središtu grada, na Delti i Putničkoj obali, odnosno ulicama kojima prolazi trasa povorke. Na Korzu se sutra, unatoč najavljenoj kiši, očekuje mnogo posjetitelja, a oni koji ne mogu doći, povorku mogu uživo pratiti na programu Kanala Ri. Pod motom Dajča daš na Korzu je održana 17. maškarana jota. Udruga Palentari riječki ugostitelji pripremili su oko 600 porcija jote i palente kompirice. Ovo je jedan narodni običaj koji grad održava i koji je građanima jako drag. I danas je popularna jota i palenta kompirica, to svima odgovara. Atmosfera je odlična. Da, da kažem, perfektno. Organizacija na nivou, muzika, dobra jota, nema, sve pet. Jotu su pripremili ugostitelji iz ceha ugostitelja uz potporu obrtnika drugih profila i učenika ugostiteljske škole. Šta ne prodamo, isto ćemo podijeliti raznim našim beskućnici, recimo udruga Sveta Jane, znači smatrali smo da možemo nešto podijeliti vatrogascima, vidjet ćemo šta će ostati, ali evo ga, dobar je odaziv pa ćemo vidjeti. Ovaj gastronomski događaj u organizaciji Udruženja obrtnika Rijeka ima i humanitarnu notu. Prihod od prodaje ove godine namijenjen udruzi Svjetionik, koji je glavni cilj poboljšanje života djece i mladih s teškoćama u razvoju. S obzirom da je udruga Svjetionik neprofitna udruga, financira se isključivo donacija i ovakvih akcija, puno nam znači za daljnje opremanje udruge kako bi naš rad bio još kvalitetniji i bolji. Ove godine na ovoj humanitarnoj manifestaciji sudjelovali su i novi članovi. Ove godine sudjeluju i kolegice iz ceha kozmetičara
i imamo organiziran face painting za posjetitelje i mlađe i starije. U Maškaranu i Otu su se po prvi puta uključili i turistički vodiči koji su organizirali vođenu turu Starim gradom. Tradicionalna humanitarna Maškarana Maneštram zauzela je danas dio Korza u svom 15. izdanju i to međunarodnom. Ono što najvažnije su rotorijanci iz Srbije, iz Slovenije, Hrvatske skupili 1500 eura i to će biti donirano udruzi Down sindrom Rijeka 21. Dakle, mi smo skupili novce unaprijed, dat ćemo potrebitima, a sve što skuhamo ovdje ćemo podijeliti građanima koji se okupe ovdje na Bazarekom prolazu. Gosti sudionici ovog zanimljivog kuhanja u centru grada nisu krili oduševljenje. Super je, prvi put sam inače u Rijeci i ovako prijatno sam iznenađen lepotom grada, slušali smo samo o Rijeci, ali ovako baš je fina priča i lep je povod. Maskembal, ovo su naši prijatelji. Naši prijatelji iz Rotary kluba Rijeka su nam uputili poziv, mi smo se rado odozvali. Mislim da ćemo dolaziti stalno. Prelep ambijent i prelepo društvo, dobar povod za druženje. Zaista je i povod bio najbitniji, a očekivano interes rotarijanaca za humanitarne akcije nije izostao. I ove godine veliki odaziv. Neke smo morali i odbiti u kuhanju, ne dakle da dođu ovdje. Recimo, kolege iz Novog Sada su poslali sredstva, došli su, ali nije bilo mjesta za kuhanje za sve, ali eto, ono što je najvažnije, napravili smo dobro djelo. Na pravoj vatri kuhala se maneštra u 12 kotlića uz budno praćenje žirija, ali i zainteresiranih građana. Stavili smo najbolje meso, to je svin, prekajeno, kako kaže, prekajeno? Dimljeno. Dimljena svinjetinja, jako dobra i onda puno povrća. Kada već mogućnosti pružaju, a na radost građana, zanemarila se tradicionalna receptura. Prava istarska manešta uvijek je bila skromna, nije bila bogata. A ova je bogata? Ova je bogata. Danas možemo to imati. Hvala. Pokušali smo doznati i tajnu pobjedničke maneštre. Au, kuvar ne odaje tajnu. Sve što imamo stavili smo unutra. Ispred dva opatijska Rotary kluba pobjedu je tako odnio Rotary klub Veliko Gradište, a najvažniju tajnu Maškarane Maneštre sačuvali smo za kraj. Pa nema tajne ovaj. Važno je učestvovati, olimpijski duh. Oko 800 zvončara okupilo se u Matuljima na 27. zvončarskoj smotri koju su otvorili frlanski zvončari. Ovo je danas jedan od najbitnijih dana u našoj općini. Znači, mi slavimo dan općine za vrijeme pusta, tako evo, predali smo ključeve frlanskim zvončarima. Evo, dobar je provod usprkos vremenu. Kad dobiješ taj ključ, onda se moraš baš pokazati kako to izgleda, da ti boji od drugih. Mi se malo konkuriramo to i ovako natječemo, tako da to je zdrava konkurencija. Uz frlanske zvončare, koji su tek jedna od ukupno 10 zvončarskih skupina s područja Matulja, svoju su tradiciju predstavili zvončari iz okolice. Kakva je atmosfera? Odlična! Atmosfera je fenomenalna, uvijek na Matulju je bila dobra. Naravno, ne damo se da žiju. Neka pada mi, remo dalje, remo na sitonci. Atmosfera je fantastična, vrijeme nas je puštjalo. Nadam se da će nas do kraja puštjati i da gremo do kraja bez žlja. Tradiciju svoga kraja većina će ovih zvončara predstaviti sutra na Korzu na 41. Riječkom karnevalu. Udruga Danta Ligieri iz Pule organizirala je u Čirkolu skup na temu očuvanja prirodne i kulturne baštine na kojoj su prisustvovali učenici talijanske srednje škole. Pogledajmo. Udruga Danta Ligieri sa sjedištem u Rimu ima 432 podružnice u cijelome svijetu, pa tako i u Puli, gdje je utemeljena 31. srpnja 1992. godine. Cilj ove udruge je očuvanje i promicanje talijanskog jezika i kulture u svijetu. Ono što radimo, recimo primarno, mi organiziramo i tečajeve talijanskog jezika na kojima sudjeluju, imamo puno ljudi koji su zainteresirani i dolaze kod nas. Od djece koja, recimo, iz hrvatske škole se upisuju u talijanske škole pa mi je potrebna neka nadogradnja jezična. S druge strane, ima puno ljudi koji zbog profesije, zbog poslova, kada dođu ovdje u Istru ili oni koji ovdje ne znaju talijanski jezik pa mijenjaju posao ili tako, su jako zainteresirani za tečaj talijanskog jezika jer im je potrebno
siguran za posao. Tako da imamo svake godine tečajeve jezika na temelju zahtjeva. Imamo razne prvi stupanj, drugi stupanj, kako već imamo kandidate. I mi surađujemo isto tako sa svim našim institucijama, sa našom srednjom školom Dante Alighieri, sa vrtićima, sa županijom, sa gradom Pulom, tako da imamo i sa, naravno, sa našim podružnicama u Italiji, sa Rimom, imali smo često i goste koji su nam došli. Evo, prošle godine je bila 100 godina od obljetnice smrti Dante Alighieri i onda povodom toga smo imali jednu veliku manifestaciju gdje su nam došli gosti, pričalo se o božanstvenoj komediji, o Dante, o njegovom opusu i tako dalje. Naziv skupa koji se održao u Pulskom cirkolu je zaštita prirodne i kulturne baštine Istre i izazovi na europskoj razini. Di smo nekako razmišljali kako to osmisliti da prenesemo mladima, a da to ne bude znanstveni skup, nego da to bude jedan informativni skup. Di će ljudi koji su stručni, koji se time bave na području Istre, u administracijama, znači koje su za to zakonom zadužene, da im malo predoče šta sve to Istra ima. Sve ono što možda oni ne uče u školi, jer to nije pedagoško obrazovanje ili ono što je, recimo, u programima školskim. To je nešto što se radi zahvaljujući Europskoj uniji, fondovima, zakonima, direktivama, di mi štitimo ovo područje, odnosno institucije štite područje, i zanimljivo je pokazati di se sve radi, šta se sve može vidjeti, koja kulturna dobra su zaštićena, zašto, šta to znači održivost, kako to prikazati turistima kada dođu, da ne bude devastacije. Uvodni govor održali su zamjenik gradonačelnika grada Pule Bruno Černjul i zamjenica župana Jessica Quavita. Predavanja su održali stručni sugovornici Silja Butinjoni, ravnateljica Nature Histrike, vodič Manuela Horvatin te Patricija Bozić, ravnateljica odjela za pripremu i provedbu Aurora projekta. Ono što smo htjeli isto potaknuti te mlade da malo razmisle koja je njihova uloga u svemu tome, odnosno i naša, da se razumijemo, ali kako su oni sada srednja škola, znači u onom nekom, u onoj fazi sazrijevanja di upijaju sve informacije, nekako ćemo im postaviti možda i kao krajnje pitanje di vi sebe vidite u tome, koja je vaša uloga u zaštiti planete, šta mislite da vi možete napraviti. Osim što želimo im isto tako kroz sve to predstaviti mogućnosti koje će oni možda imati u poslu. Znači, ako izaberu određenu profesiju, kažem ovako, na primjer, biolog, di sve biolog može raditi kada govorimo o zaštiti prirode? Di sve jedan koji završi, ne znam, na primjer, arhitekturu ili umjetnost, di se sve može okrenuti kad govorimo o kulturnom dobru? Zaštita i očuvanje kulturne i prirodne baštine vrlo je bitna jer ona predstavlja povijest, identitet i ljepotu naše zajednice. Glavna je to poruka skupa. Rijeka se vraća u Veliku Goricu gdje je uspješno započela ovu godinu i to preokretom. Pa igramo drugu utakmicu protiv Gorice u ova dva tjedna. Bez obzira na loše rezultate Gorice, iskreno stvarno mislim da je to jedna jako dobra momčad i da će se boriti za vrh tabele do kraja prvenstva. Mislim da su dobro vođeni. Najveći problem treneru Sopiću zadaju ozljede, zbog kojih protiv Istre nisu igrali ni Goda ni Fruka. Janković je zbog ozljede napustio teren u prvom dijelu. Ako od ovih svih igrača osposobimo jednog, mislim da ćemo biti zadovoljni. A dok velika je vjerojatnost da će gro njih biti spreman za utakmicu protiv Lokomotive. Nažalost, za ovu utakmicu mislim da šanse su jako male. Pa recimo da je Janković 50-50, a ovi ostali su nekih 80% da neće, a 20% da hoće. Gorica će se sigurno htjeti revanširati za nedavni poraz, no prije svega prekinuti niz od tri poraza. Nije lako se vaditi kad si u tunelu. Ja moram biti stvarno realan, ne zato sam sad trener Rijeke što sam bio u Gorici. To je jedno jako, jako zahtjevno i teško gostovanje. I prvu utakmicu smo dobili možda čak i uz malu dozu sreće, makar kad se sve zbroje oduzme, mislim da ne može se reći da je nezasluženo. Uslijed ozljeda svoju priliku dočekao je zadovoljno i Bruno Bogojević. Pa naravno da jesam, evo, igram na poziciji lijevog beka trenutno zato što je ozljeđen Goda i Čabraja, ali mislim da su principi isti kao i na desnoj strani, tako da. Pa mogućnosti su da iz dana u dan napredujemo i iz dana u dan budemo sve bolji, tako da mislim da se možemo boriti za vrh ljestvice. Svjesni su u Rijeci što ih čeka od prve minute u Velikoj Gorici.
Očekujem jednu agresivnu Goricu koja će jednostavno, svaki start će biti na granici žutog kartona. U principu mislim da moramo na tu agresiju odgovoriti svojom protočnosti lopte, kvalitetom, brzinom pasa. Rijeka je pokazala da može odgovoriti na gostovanjima na takvu igru. Mlada riječka momčad je iznimno motivirana, što raduje trenera. Pa naravno da veseli, da jednostavno ne moraš stalno biti ko neki bauk nad glavom i nešto im objašnjavati ili ne znam šta, ali s druge strane, ponovo kažem, mladi dečki, potentni, spremni na nadmetanje i stvarno mi je gušt rajt s njima. Napunili su se Riječani samopouzdanjem s 3 pobjede u nizu. U principu najviše vjerujemo u naš trenažni proces i u kvalitetu igrača. S druge strane imamo neke izostanke, ali mislim da su dečki rade stvarno ozbiljno, fokusirani su na sve to i čak ih ne treba previše motivirati, čak ih treba nekad na terenu smirivati da ne bi jedan drugog ozlijedili u duhu borbe. Susret počinje sutra na stadionu u Velikoj Gorici od 17 sati i 10 minuta, a ulaznice za navijače Rijeke mogu se kupiti isključivo online i to do 15 sati.